Oni koji su stariji sjećaju se da je 71. godine Tito koji je stvorio Jugoslaviju koja nije bila Hrvatska, koja je bila Hrvatska samo utoliko što su u njoj živjeli Hrvati, ali Hrvati u njoj nisu vladali. Rekao je, prije će Sava ići uzvodno nego što će Hrvati imati svoju vojsku. A sad, ako me u paklu čuje, moram mu reći, Sava što se nas tiče može ići i okomito, ali Hrvatska ima i državu i vojsku. Mi smo stvorili državu nakon 900 godina. Ali nisu tih 900 godina Hrvati mirovali. Uporni su uvijek bili za hrvatsku stvar i hrvatsku državu. Pa i u Drugom svjetskom ratu Hrvati su dva puta pobjedili i to moramo reći svima, i našim prijateljima i našim neprijateljima. Hrvati su pobjedili i 41. godine kad su 10. travnja proglasili Hrvatsku državu. Jer Hrvati nisu tu državu proglasili zato što su fašisti, nego zato što su imali prirodno i povijesno pravo na državu. Rezultati Drugog svjetskog rata su poznati, ali poznato je i to da su Hrvati i drugi puta pobjedili u tom ratu jer su se našli zajedno sa saveznicima za pobjedničkim stolom i onima koji smatraju Hrvate da su bili s druge strane, koji žele pridobiti te saveznike i platiti hrvatsko djelo. Moramo im reći, Hrvati su bili za hrvatsku državu, a Hrvati nisu ratovali ni za bijele, ni za crvene barjake. Hrvati su ratovali samo za crven, bijeli, plavi barjak.